U kinu možemo gledati talijansku obiteljsku dramu Moj brat lovi dinosaure. Nagrađivana priča o jednom dječaku i njegovom mlađem bratu koji ima Downov sindrom izazvala je pozornost jedne naše udruge. Film Moj brat lovi dinosaure dobitnik je nagrade mlade publike Europske filmske akademije. Priča o dječaku Jacku i njegovom bratu Giju s Downovim sindromom oduševljava svojom snagom i toplinom. Važnost tog filma je to što u filmu glume djeca sa sindromom Down i takvih filmova nema puno i zato je ovo stvarno prekrasna prilika kako bi se prikazala jedna lijepa priča u kojoj žive djeca sa sindromom Down i obitelji. Također sam se stvarno poistovjetila s ovim filmom i vratila se u nekakve emocije koje već dugo nisam osjećala. Pa cijela priča je jako dobro prikazana od samog početka kada su roditelji saznali da će dobiti dijete i od same dijagnoze dok su dobili i nekakvih početaka odrastanja kod djece. Film se nedavno počeo prikazivati i neki naši članovi su ga već pogledali, a neki tek budu. Klara ga je također pogledala. Klara, ti se svidio film? Da, zato što je bio smiješan i zabavan.